najveća odgovornost? Koga bi onda mogli... Premijer? Ja znam kako je bilo u krizama u kojoj sam upravljao. Ja i jedna do dvije osobe kojima vjerujem i koje to mogu rješavati sa svim ovlastima s ove strane zakona. A kao što vidimo, u Hrvatskoj zakoni se mijenjaju prema potrebi. Dakle, ne može biti izgovor, ne znam. Na primjer, Stevo Bjelajac u Majskoj Poljani, to je adresa na koju sam išao tri, možda i četiri puta, jednom bez kamera. Ništa. Dakle, čovjek ne može početi graditi, a osigurali su mu donatore. Država nema veze s tim. Preko Rotary kluba, ne znam, angažmanom dogradonačelnice Branke, ne, Mitića. Dakle, to nema opravdanja. Ja sam siguran da bi se netko rado i poslikao kraj nekog postignuća. Ali ne mreš se slikat kraj električnih kablova. Neke ulice su asfaltirane, to je dobro, međutim, ljudi žive po kontejnerima. Bez sanitarnog čvora, mnogo. Ali evo primjer, dakle, jedne ozbiljne zgrade u sisačkom naselju, stambene zgrade građene 50-ih, koja je u katastrofalnom stanju, ljudi dalje plaćaju pričuvu, ne žive u tim stanovima, dakle, i ne znaju što će se dogoditi za mjesec dana. Premijer je